Mi fratri imamo dugo pamćenje ovdje u Bosni, preko 700 godina. Prolazili smo kroz različite faze, mijenjali se vlasti, a mi ostajemo, što kaže jedan je tako šaleći se rekao, kad su komunisti preuzeli vlast pa rekli više vas neće, vas će svijet odbaciti, crkvu i svećenike, on kaže, jes, kaže, vi dolazite, odlazite, a mi ostajemo. Mi imamo dakle to pamćenje i teža vremena i bolja i vjerujemo i ovu svoju misiju ovdje u Bosni. To je naša domovna, to je naše mjesto rada, pogotovo visoko gdje je odgojni centar i trudimo se da pokažemo kao fratri da možemo nešto učiniti za svoju domovnu, za ovaj narod koji ovdje živi, evo preko školovanja. Rekli ste, gimnaziju smo tamo otvorili, pravi se taj veliki projekt dvorana koja će koristiti ne samo nama fratrima, našim đacima, nego i široj javnosti. Pa ušli smo u jedan projekt uređenja crkve Svetog Bune iznutra u samom samostanu, a i ovdje je ovaj treći projekt. Iako su teška vremena, mnogi ljudi sele iz Bosne, trče na zapad, trbuhom za kruhom, pogotovo u Njemačku, pa iz ovog kraja, iz ove naše sredine, mnogi odlaze, mlade obitelji, što je nama jako žao, ali razumijemo, ljudi moraju ići. Baš u takvoj situaciji mi, fratri, uvijek želimo dati onu poruku koju sami imamo, koju sami trebamo živjeti, da širimo mir i dobro, taj neki optimizam, da je ovdje smo nikli, obikli, ovdje možemo nešto učiniti, ovo je naša domovna, možemo svako na svoj način doprinijeti da bude ovdje skladan život, što je najvažnije možda da bude ta atmosfera, politička, nekako taj neki suživot, da bude to u redu, onda će se lakše ekonomski raditi. Ako nema dogovora u jednoj kući, ako dogovor gradi kuće, tako je u našu domovnu, mi fratri nadam se da dajemo taj pozitivni doprinos svojim propovijedima, svojim riječima, pa evo što ste rekli i ovim gestama, gradnjom, odnosno obnovom ovih projekata. Naravno, bez pomoći izvana od donatora i podrške domaćih ljudi, mi to ne možemo sami uraditi. Ali zahvaljujući donatorima, dobrim ljudima, mi želimo to izgraditi, ostaviti budućim generacijama, te oni nastave onda gdje smo mi započeli. Evo, to je taj kulturni život, odgojni život i ovaj vjerski. Mi smo odlučili prije par godina napraviti uz ovu crkvu sakristiju. Onda nam je palo na pamet da bi bilo zgodno tu sakristiju napraviti malo veću crkvu koja bi koristila kao učionica za vjeronauk, tako bi koristili, jer je potrebno držimo vjeronauk baš ovdje u crkvi za djecu iz Inče, pa i neku djecu iz Visokog, njih ima oko 20-ak. A sakristija je svakako potrebna i za svećenika koji tu dođe da se može presući, obući to mjesto ruho, da se može držati knjige, crkveno ruho, a također je sakristija potrebna i za ljude koji dolaze ovdje na groblje, da mogu ući u WC, uzeti vode i tako. I zahvaljujući toj ideji krenuli smo odvažno na obnovu ove crkve, a također iz estetskih razloga trebalo smo promijeniti, odnosno preurediti toranj koji nije bio baš skladan uz ovu crkvu. I zahvaljujući donatorima iz Njemačke započeli smo s prvom fazom, dogradnjom sakristije, odnosno te učionice, a kasnije smo uspjeli dobiti još jednu donaciju iz Irske, pa smo promijenili krov koji je već bio dotrajao i evo uređujemo sada trenutno toranj. I ostaje još jedna faza jako važna, a to je promjena starih prozora, vrata i fasade. Nadamo se da ćemo dobiti donaciju i za taj dio, onda bismo mogli tako završiti u toj glavnoj fazi obnovu crkve izvana. Iznutra će još biti nekih dorada, ali one nisu bitne za sada. Moram naglasiti da naravno i vjernici iz ovoga kraja, ovi domaći, pomažu, daju svoje priloge i to je dobro da mogu i djeca reći moji su roditelji dali za ovu crkvu nešto, radili su u ovoj crkvi, dali su svoje priloge, a također nam je drago da su i Bošnjaci prepoznali ovu crkvu kao mjesto bogomolje i kulture i sami su dali neki i po imenu i prezimenu svoje priloge, a neki su anonimno dali. Svakako želim ovdje zahvaliti vlasniku
Vukovoda iz Visokoga koji je donirao materijal za vodovod za instalacije u ovoj učionici, odnosno u WC-u. Baš od srca hvala. I kasnije ćemo, kad bude proslava otvorenja ove crkve, pozvati naše donatore i prijatelje da se to zajednički obilježimo i da se zahvalimo. Od općine smo dobili prošle, odnosno pretprošle godine jednu svotu novaca koja nam je bila potrebna da saniramo put, prilaz ovu crkvi i uveli smo grijanje, elektrificirali smo zonu od tih novaca, pa tako je dala je općina. Ja razumijem da su takva situacija ekonomska slaba, ali očekujemo, tražit ćemo pa ćemo vidjeti jer će biti još ti poslova unutra da se dadne i da se tako podrži i ova crkva i mi frat koji radimo ovdje u Bosni preko 700 godina, ovdje i u Visokom i u kulturnom smislu, jer ova je crkva, eto malo može se reći kulturni neki spomenik, ali je bitno da se tu djeca također odgajaju u vjeronauku, osim što dolaze u crkvu na misu, a budu tu također i proslave. Ova crkva dakle ne služi samo kao bogomolja, mjesto gdje se molili Bogu, to je prvenstveno, a ovdje su često puta i sprovodi, pa se ljudi to kupljaju, ta prostorija je potrebna, pa onda kad budu proslave, recimo za proslavu našega patrona Svetog Mihovila, potrebne su te prostorije da se možemo okupiti, pripremiti. Znači nije samo to mjesto bogomolje, nego mjesto i susreta ljudi koji dolaze na misu, na proslave, koji dolaze ovdje na groblje, obilaze svoje pokojnike, uređuju groblje i da je lijepo kada vidi crkva lijepa, skladno urađena. Evo, nadam se da će ova crkva biti na ponos ovom kraju i ovdje ljudima koji god žive, kada vide da je lijepo uređena, evo to je i Bogu, to kažemo, na slavu, čast, a ljudima na korist. Ljudi mogu dati direktno nama u samostalne, o meni kao gvardijanu, prilog, a neki, vidio sam, ovdje su naišli kraj crkve, pa su dali ovdje ovim susjedima i ljudima koji rade, kaže vidimo, radite vi crkvu, obnavljamo, evo od nas jedan doprinos, svoj prilog. Ja pozivam evo i naše vjernike ovdje koji žive da se odazovu, da dadu svoj dio, koliko mogu, dio po dio, kamen po kamen palače, ali zrno po zrno pogača, da dadu svoj dio, je to važno da bude taj dio utkan u ovu crkvu i ove institucije koje mi izgrađujemo, obnavljamo, a ostale te zajednice političke, odnosno ekonomske, kogod ima dobro srce i želju i prepoznaje rad naš fratara, mi smo otvoreni i zahvalni koji god dadnu prilog, to je važno da je od srca. I time nas i podržavaju u našem radu. Teškom radu odgoja ljudi, odgoja omladine. Danas se ne cijeni rad u školi. Školstvo svi znamo da je nekako zapostavljeno i mnogi ljudi žele završiti samo one škole gdje može biti profita, ali mi kušamo odgajati ljude prvenstveno kao ljude, ostalo je dogradnja. Ako je čovjek dobar u sebi, ima dobrote, humanosti, on će biti dobar građan i dobar vjernik. Planiramo dovršiti, makar izvana ovu crkvu, do kraja 9. mjeseca, onda bi krajem 9. odnosno početkom 10. pred našu svetkovinu Svetoga Franje, možda 4. 10. imali ovdje proslavu, otvorenje crkve, malo blagoslov i tako jedna vanjska proslava, pa ćemo vidjeti, ovisi o donacijama, još očekujemo donaciju iz Njemačke, ako dobijemo ovih dana, onda ćemo ići i obnovu prozora i vrata i fasade. Ako to uspijemo, onda ćemo stvarno, ako dobijemo taj novac, nadam se da ćemo uspjeti dovršiti do početka 10. mjeseca. Evo, ovo je prigoda da pozovem i mjesne vlasti da imaju ovako malo sluha za nas ovdje za crkvu i za ove ljude koji ovdje žive s obzirom na struju i vodu. Struja nam je već problem dugo, mali je dotok struje ovdje i kvare se mnogi aparati ljudima, ovi majstori koji rade, pa i kod nas često puta zvono koje je električno ne zvoni, pa se ljudi neka zbune. Evo, to bi molio mjesnu vlast da se potrudi, da se izgradi ta nova trafostanica, da se osigura dotok struje i crkvi i toj dvorani i ljudima koji ovdje žive, a također kad bude voda, ona nam je isto potrebna
evo, za crkvu, za dvoranu i za ovo groblje. Pa nadam se da će biti sluha i dobre volje da se to pomogne koliko se može.